Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav, gledate još jedan politički kadar Prvog TV. Blagdani su već polako prošli i za nas su i naš današnji gost je Parah Mostarski, Radivoje Krulj. Gospodine Krulj, dobrodošli. Vas bolje našli, koristim ovu priliku da svim hrišćanima čestitam božićne i novogodišnje praznike koji su iza nama po novom kalendaru, a evo predstojeće praznike božićne i novogodišnje također pravoslavcima. Čestitam i sve najbolje želim. Hvala i u moje ime, a vjerujem i u ime ljudi koji nas gledaju. Evo, u samom uvodu sam kazao da su blagdani za nas, naši za vas, naši su i za nas, vaši dolaze, pa evo, pripremate li se na koji način i kako to funkcionira zapravo? Pa kako ne, priprema za Božić je nekako posebna. Možda je najuzvišenija ona priprema za Uskrs, jer se pripremamo za Uskrs kroz veliki vaskršnji post, odnosno korizmu. A evo, priprema za Božić je nekako u tom smislu, možda nije uzvišena tako u duhovnom smislu kao što je priprema za Uskrs, ali priprema za Božić je u nekom drugom smislu, porodičnom i uopšte nekako prijemčljivija ljudima i evo ove godine, hvala Bogu, na radoš svih građana Mostara imali smo advent u Mostaru, odnosno to je doček, dočašće ili kako hoćemo, sve su to naše divne slovenske, odnosno hrvatske, srpske riječi. I hvala Bogu, ove godine smo imali u Mostaru prvi put advent, a u pravoslavnoj zajednici također uvijek prije Božića imamo te takozvane pripremne nedelje za Božić, kada se jedni druge vežemo vezama ljubavi. Tako tri nedelje pred Božić je nedelja posvećena djeci i ona se zove Djetinjci. Dvije nedelje, 15 dana pred Božić je nedelja posvećena majkama i to je dan majki, odnosno materice. I sama nedelja uoči Božića je nedelja posvećena svim očevima i zove se Očići. To opet dovoljno govori na taj način da je nekako Božić radost svih u porodici, gdje jedni druge obavezujemo, činimo pažnju, a pažnja je opet drugo ime ljubavi, darujemo jedni druge darovima ljubavi i poštovanja, a sve u cilju dočeka najvažnijeg gosta. A najvažniji gost za svaku hrišćansku porodicu jeste dolazak Sina Božijeg i Sina Čovječijeg, Gospoda i Boga i Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer je to bukvalno jedino novo pod suncem od stvaranja svijeta i čovjeka u svijetu da Bog odluči da dođe među ljude u čovječijem tijelu, da dođe među ljude kao istinski čovjek, pritom ostajući u potpunosti Bog i bivajući čovjek, ne mijenjajući ništa božansko u sebi, ali time daje svakom čovjeku nadu i veliku ljubav time što se obukao u čovječije tijelo. Evo, spomenuli ste ova darivanja međusobna ljubavlju, ko što i sami kažete, toga ima i to se primijeti za svaki blagdan, a inače se to primijeti kad se zađe u bilo koju obitelj. Ali što mislite o materijalnim darivanjima? Ja bih rekao da ljudi malo pretjeruju. Kupuju se skupe stvari i tako dalje, a u isto vrijeme građani, odnosno vjernici, se zadužuju. Pa evo, kako to komentirate? Pa tako je, prije svega nekako se to dešava uslijed nedostatka dovoljno ljubavi. Onda pokušavamo da kroz te neke materijalne poklone, pa i zaduživanje za poklone, pokažemo ljubav koja u stvari nije istinska ljubav. Bitan je neki najmanji, kako da kažem, jedna bombona ili čokoladica, ali da je ona oblagodaćena ljubavlju, istinskom ljubavlju, istinskim poštovanjem, da bi ona bila u suštini pravi poklon. Uzalud je nekad i neki veliki, ogroman poklon, ako je on bez
bez Boga, bez ljubavi, sa nekim interesom, sa nekim koristoljubljem, onda to zaista i nije poklon, i onda se on ispostavi kasnije da je to jedna prazna ljuštura, iako je ona skupocjena i tako. I ovo je možda i prilika i kao sveštenik i kao čovjek da pozovem ljude da u skladu svojih mogućnosti, prije svega ono što jedni drugima daruju, da to bude dar ljubavi, dar srca, dar Bogu, jer mi kroz svoje bližnje i kroz svakog čovjeka vidimo Boga. I vidimo ona tri mudraca, odnosno tri kralja koja su se došla i poklonila novorođenome Hristu, i kako su oni dali te poklone tamjana, smirne i zlata, ali prije svega oni su na taj način pokazali svoje poklonjenje Sinu Božijem koji je došao među ljude, jer Sin Božji je donio najveći poklon čovječanstvu, a to je vječni život i pobjedu života nad smrću. I to je suština. Sve ostalo je prazno od danas do sutra, ali ako nekome, svom bližnjem u sklopu porodice ili svom komši, svom prijatelju učinimo ljubav i kroz neki poklon ili poklončić ili čak i bez toga, kroz lijepu riječ, kroz lijep gest posvjedučimo istinsku ljubav, a za istinsku ljubav treba i molitva, treba i požrtvovanje i treba mnogo više od kredita ili novca da bi uzeli poklon. I to nije jednostavno, ali ako to pokažemo, onda će to zaista biti trajno i vječno i bit će smisleno i bit će osmišljeno. Jer Sin Boži nije došao da nam oteža, nego upravo da nam olakša. Prije par mjeseci, sad mi pada na pamet, bili ste gostom u našoj emisiji i tada smo spomenuli da ste otac četvera djece. Šestera. Jeste. Stvarno pozamašna brojka. Pa evo, možete li malo gledateljima možda i savjetodavno kazati što vi kupujete vašoj djeci za Božić? Pa ne znam kako. Čini mi se ove godine da smo djecu darivali nekim knjižicama, knjigama lijepim, bojicama, mlađe, ove starije nekom lijepom knjigom, ali prije svega je jako bitno da je to, opet se vraćam, da je to sa ljubavlju. I nekako da je jako važno, eto da dam kao savjet i kao roditelj, je jako bitno da djecu ne razmazujemo. Imam utisak da smo iz tog prije hiljada godina matrijarhata prešli u patrijarhat i da je nekako sad, baš zahvaljujući tom gubitku ljubavi, da imam utisak da prelazimo iz patrijarhata u neki pedijarhat, kako, ili djetijarhat, gdje bukvalno djeca se razmazuju i stavljaju na neko mjesto koje uopšte nije dobro ni za njih ni za njihove roditelje, gdje bukvalno gledam i kad obilazim domove, kad vršim osvećenje domova, da se sve vrti oko djece na jedan nezdrav način. Ja se sjećam svoga djeda, on je bio glava porodice ili moga oca, i tu mi kao djeca nismo imali prvo mjesto za stolom. I to je jedan normalan slijed gdje dijete treba to proći. Ne da bude prvo za stolom, prvo za objed, da bude najvažnije i za garderobu i za poklone i sve. I onda ćemo mi od toga napraviti veliki problem. Kad ta djeca odrastu, oni su odrastaju u tom smislu da su najvažniji, oni trebaju biti duhovno i u ljubavi najvažniji i treba ih obasipati upravo ljubavlju i pažnjom, a ne time da su oni najvažniji
i za stolom i za objed i kada treba negdje ići i kada treba činiti neki poklon ili kupovati i garderobu, čak i mobilni telefon, malte ne, dijete sa 5-6 godina što je van svake pameti. I mislim da se tu dosta gubi i da dosta nazadujemo i to je jedan potpuno neprirodan slijed koji nam slijedi. I nije uopšte dobro da prelazimo iz tog patrijarhata u neki detrijarhat ili pedijarhat, kako li već. Jer to neće biti dobro ni za roditelje, ni za djecu i bit će ogroman problem. A kako se zapravo oduprijeti svemu tome kad stalno imamo nekakve izazove, stalno nas bombardiraju i marketingom, skupim mobitelama, skupom šminkom, odjećom, djeca vide od druge djece, vide od poznatih idola s televizije i tako dalje. Kako se oduprijeti tome evo u današnjem, pa mogu reći i konzumerističkom svijetu? Nije jednostavno. Da imam odgovor na to pitanje, konkurisao bi za neku najznačajniju nagradu na svijetu. Zaista je to teško i komplikovano, jer upravo tako, djeca kad idu u školu vide od druge neke djece da imaju skupocjene, šta ja znam, stvari, mobitele i tako dalje, a to ipak im, recimo u mom slučaju, nije omogućeno. Tamo možda tek krajem osnovne škole, početkom srednje škole, ne bi ni tada, jer ali vidim da je to nužno, jer oni imaju one grupe kad nešto uče, spremaju neke lekcije, pišu jedne drugo, ima i tako dalje. Prosto je nezamislivo. Jednostavno ne može i ne samo da ne može na jedan, i ne smije biti da ne može objašnjenje uz jedan grub način, nego uz jedan normalan zdrav način s poštovanjem. I stalno treba razgovarati sa djecom i to im svjedočiti, opet kažem, sa ljubavlju. Ne na taj način, ne možeš imati taj telefon i to nije za tebe, ali na jedan grub način im to reći i tako ih povrijediti. To lijepo, bit će kad bude polako. Pa jeste, i to objasniti im koje su, da kažemo, zamke koji mogu njima nauditi, ne samo njima, nego cijeloj porodici mogu nauditi ako imaju taj i takav telefon, ali im treba i reći nemamo mogućnosti. I ako imamo mogućnosti, treba im objasniti da nemamo mogućnosti i da to nije dobro i na taj način jednostavno se boriti protiv pošasti ovoga svijeta. I dobar način borbe jeste da djeci, recimo, čitamo one Manjoj, bajke, Većoj, neke narodne epske pjesme i ono što smo mi nekako odrastali. Nije to lako, ali treba nekako. Treba ograničiti gledanje crtanih filmova, pogotovo gledam te današnje crtane, koliko su oni napadni, koliko kod djece pobuđuju neke nenormalne porive. Imam sinčića od 3 godine koji je bukvalno zaluđen Spider-Manom. Želi od cipelica, majica, olovke, Spider-Man, sve Spider-Man. Dobar je ovaj crtani Maša i Medo, to mogu preporučiti. Čak i za nas odrasle je jako, jako poučan i gledajući te crtane filmove kroz koje smo mi odrastali nekako je to drugačije. Da, on mi je najprijemčiviji, taj Maša i Medo, nekako i najbolji za djecu. Vratimo se malo, borba je. Slažem se da je borba. Vratimo se malo iz materijalnog opet u duhovno. Na koji način se pravoslavni vjernici u duhovnom smislu pripremaju za badnicu, odnosno badnju večer i za sam Božić? Pa evo, kao što već rekao, kroz ove tri nedelje međusobnog poštovanja, onda pred sam Božić ide ovaj 2 dana pred Božić, on se zove Tucin dan, jer tada se priprema za Božić jagnje, se sprema da se ispeče i tako dalje, a na badnji dan, evo danas je badnji dan, se kiti kuća ili crkva i sav prostor gdje obitavamo bukvalno treba da postane ta vitlejemska pećina.
unosi se malo slame na sto ili prije u kući, po cijeloj kući na selu bi bila prostrta slama. Zatim badnjak, svijeće, pa ide i jelka, što da ne. Recimo u Rusiji uopšte ne znaju za badnjak, za hrast, hrastovo drvo, kao što je to kod nas običaj. U suštini, znači, želimo da ne samo kroz molitvu, kroz ovaj božićni post, u našoj crkvi ima i taj božićni post gdje se odričemo mrsne hrane i kroz post se spremamo da dočekamo Božić, pokušavamo i hoćemo da kroz jednu cijelu atmosferu naš stan, naš dom pretvorimo u vitlejemsku pećinu, pravimo i jaslice i posebno kitimo ikone hrastovim grančicama, bršljanom, jer je Isus rođen u pećini, pa baš taj bršljan koji je nekako svojstven za pećine, rođen je u jaslama, pa zato stavljamo i malo slame. I jednostavno podražavamo i to kroz vidljivi način i taj materijalni način, želimo da što duhovnije doživimo sam taj čin spajanja neba i zemlje, jer Sveta Djeva Marija je kroz svoju utrobu, kroz bezgrešno začeće Duhom Svetim rađa Sina Božijeg, bukvalno nebo silazi na zemlju. I onda je najvažniji vrhunac svega jeste odlazak u crkvu, na svetu Evharistiju, svetu liturgiju, gdje se poslije višednevnog posta na kraju liturgije Evharistije sjedinjujemo sa samim Gospodom i Bogom i Spasiteljem našim Isusom Hristom kroz svetu tajnu pričešća. U ove dane imamo i dosta ispovjedi, znači kroz pokajanje, pričešće doživljavamo taj, možemo slobodno reći, najradosniji praznik crkve. Najveći je Vaskrs, jer je pobjeđena smrt, a rođenje Sina Božijeg i malog Bogića Božića je sigurno najradosniji praznik i tu radost trebamo posvjedočiti, svjedočiti drugima i činiti radost međusobno i pokazati cijelom svijetu koliko smo mi kao hrišćani obradovani dolaskom Sina Božijeg. Spomenuli ste obradovanost dolaskom Sina Božijeg. Evo jedno pitanje, koliko ste vi kao nekakav vjerski lider zadovoljni onim u smislu vjerske tolerancije, odnosno uvažavanja različitosti jedne, druge i treće dominantne vjere, odnosno religije na ovim prostorima, koliko ste zadovoljni zapravo, evo, ovako u predbožićno vrijeme? Pa nekako je jako bitno da imamo ove praznike i da se u onim cijelom godišnjem ciklusu nekako smjenjuju i kad malo, da kažemo, zalutamo i kad odemo jedni od drugih, oni nas prosto nekako opomenu. I zato je to jako važno. I gledajući na ulici, u školi, u svakodnevnom životu, čini mi se da ljudi, vjernici, nekako žive jedni s drugima. Mislim da mi kao sveštenici, kao vjerski lideri, na tome trebamo što više istrajavati. Istrajava li se dovoljno? Pa mislim da se ne istrajava dovoljno. Imamo na svim stranama dosta nekad neodgovornih lutanja i izjava i čim sveštenik ili vjerski službenik izađe iz domena Evanđelja i Biblije, odnosno Kurana, i počne se baviti dnevno političkim pitanjima. To on je mnogo, zapravo političar. Jeste, to onda mnogo utiče i na vjernike, pa i na njega, i tačno se vidi da onda zalutamo i da nekako ne gađamo cilj i suštinu onog našeg poslanja i našeg poziva. Koliko bi zapravo trebali isticati srpski, hrvatski i bošnjački vjerski lideri da su oni zapravo Hrvati katolici, odnosno Bošnjaci muslimani i Srbi pravoslavici? Je li to bolje isticati ili ne isticati? A to je kod nas posebna tema.
I to je kod nas nekako posebno izraženo. Imao sam čast da upoznam potpredsjednika češke vlade, gdje su Česi nekako vrlo u malom broju su se izjasnili kao vjernici. Veliki postotak ateista. Veliki postotak ateista. Ali ja gledam, recimo, dođem tamo na liturgiju u Češkoj pravoslavnoj crkvi, puna crkva. I sad smo bili na prijemu kod kardinala Duke i pitam koliko je posjećeno s crkvi, on baš zadovoljan, baš dosta, kaže ljudima. Pa ja kažem, kako 70% ateista? Pa kaže, da, ali ovih 30% što se izjašnjavaju kao vjernici, oni su u suštini zaista istinski vjernici. Ja tad u stvari shvatim da kod nas što se izjašnjava 96% vjernika, da to nije prava slika, to je neki više tradicionalizam. Tradicionalizam može biti dobar u tom smislu ako je naša težnja da se zaista u pravom smislu ugledamo na naše pretke u suštinskom, da živimo život vjernika, a ne samo da budemo na papiru deklarativno vjernici. To je suština i onda se ovdje poistovjetilo da je Srbin jeste jednako pravoslavac, da je Hrvat jeste jednako katolik, da je Bošnjak jeste jednako musliman. Što uopšte nije nužno točno. Nije uopšte tačno. Dobro. Ali reći ćemo da nije nužno točno. Moramo se dotaći i politike, jer je ipak naslov same emisije Politički kadar. Kako zapravo komentirate među političkim liderima ovu snošljivost i nesnošljivost? Kad su neki blagdani u pitanju, svi su prijatelji, rukuju se, idu jedni kod drugih na prijeme, čestitaju, a zapravo ostatak godine stvari i ne funkcioniraju najbolje. Ma ja mislim, što na to kažem? Oni su savršeno dobrim odnosima i tu je nekako kod nas problem što smo mi evo nekako još mlada neka demokratija i što su ovdje često ti izbori svake faktički druge godine. I onda lideri se nekako u tom smislu okreću i gledaju, osluškuju javno mnjenje i slušaju šta je to prijemčljivo da kažu da bi dobili dovoljan broj glasova i da bi pobijedili na izborima, i to je jedan ozbiljan problem. Nekako nemaju šanse od silnih tih izbora da rade neke dobre stvari. A raditi dobre stvari i svjedočiti međusobno poštovanje i ljubav uopšte nije popularno danas u ovim mas medijima, u javnom mnjenju i tako dalje i tako dalje. To je mnogo težak put i tu je njihova odgovornost zaista velika. Ja znam i sigurno sam u to i čak sam se i uvjerio kad su one najteže izjave jedni protiv drugih koje daju medijima, da maltene poslije tih izjava oni zajedno ručaju, druže se i tako dalje i tako dalje. Znam iz prve ruke da u toku najvećeg, da kažem, ratnih zbivanja između Srba i Hrvata, da su Slobodan Milošević i Franjo Tuđman bili u izvanrednim dobrim odnosima, da su jedan drugog mnogo poštovali, uvažavali, cijenili, razgovarali i tako dalje i tako dalje. Ali to je jedan veliki problem. Kako ga riješiti, ne znam. Čini mi se da je ovo dobra ideja da makar imamo te izbore svake četvrte godine pa da 3 godine gradimo upravo takve kakve ste ih vi prikazali naše lidere. Ovo što vidimo u blagdanskom ozračju da se gradi i kroz godine. Da. Da ne bi završili emisiju s političarima, što nije lijepo. Slažem se. Pošto je sutra Božić, evo još za kraj poruka nekakva vjernicima i onima koji sutra slave Božić i ovima što su ga proslavili, pa i onima na kraju krajeva koji ne slave, jer Božić je nekakav univerzalan pojam. Apsolutno, jer evo i vrijeme svi mjerimo od rođenja Gospoda i Boga i Spasitelja našeg Isusa Hrista. Moja poruka je da se okrenemo jedni drugima, da podijelimo radost jedni sa drugima, da ovo što smo pričali, načine kako proslavljamo Božić i kako uređujemo svoje domovine, kako ih krečimo, da se potrudimo da malo okrečimo svoja srca, da ih zagrijemo tom vatrom ljubavi i da otvorimo svoje srce i vrata svoje duše jedni prema drugima, da se ne zatvaramo ni u kakve torove, nego da jednostavno
živimo život jedni pored drugih, jer nam je mnogo to važno i mnogo nam je bliži naš komšija i susjed nego tamo neki koji su daleki 300, 400, 1000 ili više hiljada kilometara. I upravo Božić je takav da pokažemo radost i da makar ove dane, nove godine Božića, zaboravimo sve probleme, oni su ogromni. I nezaposlenost i neperspektivnost, da ih ostavimo po strani i da posvjedočimo radost, jer zaista je velika radost na zemlji dolazak Gospoda među ljude i zato se i pozdravljamo. A ako imamo radost, onda će zaista biti i mir i neće biti prazna te riječi mir Boži, Hristos se rodi i zaista se Hristos rodi. Gospodine Krulj, hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme, došli u našu emisiju. Vama, vašoj obitelji, vašoj djeci, svim vašim vjernicima od srca sretan Božić. Hvala i vama također i neka nam bude ova nova 2017. godina mnogo uspješnija, da to ne bude prazna riječ, nego zaista tako bude. Poštovani gledatelji, bio je to još jedan politički kadar. Ostanite uz nas, pratite nas, gledajte nas, mir Božji, Hrista se rodi. Doviđenja.